si koliko imamo problema evo, ovu sezonu, znači zadnju godinu dana, evo, konkretno u općini Čapina. Vjerujem da su to i doživjeli čak i ovi iz Bosne, evo, problem sa granicom, svak se dotiče te teme, međutim, svaki evo, koristi predizborne svrhe. Nisam nikoga do sada čuo da je dao konkretan primjer kako i način kako riješiti taj problem i pravi uzrok svega toga. Niko nije rekao da ti ljudi koji žive u pograničnim područjima tu se ponižavaju svaki dan da bi mogli preći do recimo evo do Metkovića koji je tu 5 minuta. Problem toga evo po informacijama koje su dostupne javnosti cijelo vrijeme, ali niko ih ne ističe. Znači nijedna stranka ih nije istakla do sada, nijedna stranka ih nije detektirala. Nešto vrlo jednostavno, nešto što može svaki laik dokučiti. Republika Hrvatska koči problem granica, nije formirala mješovitu skupinu koja će razriješiti probleme koje su nastale nakon potpisivanja međudržavnog ugovora. Mi imamo naše predstavnike u Saboru Republike Hrvatske koje smo mi odavde birali, koje smo mi poslali, niko od njih do sad nije čuo ni jednu riječ, ja ne znam ni po bilo kojem drugom pitanju, a kamoli po tome. Jednostavno, niko nije htio ni povući to pitanje. Oni su nadređeni Vladi Republike Hrvatske, međutim, tajec. I to je paralela sa svim dosadašnjim, većinom dosadašnjih političara koji su birani i koji uživaju vlast ovdje i koji imaju određenu moć. Ne bih htio da ostavim dojam da postoje, da imam neku sumnju da kandidati, članovi drugih stranaka nisu sposobni napraviti neke stvari. Oni jesu, možda čak više nego ja ili neko pored mene, međutim, ideje njihovih čelnika, ideje i interesi članova njihovih stranaka su pogrešni. I što je najgore, već 20 godina isplivavaju te negativne stvari, ti negativni potezi obilježavaju svo ovo vrijeme i ovaj. Također, evo htio bi se, Čapina je ovdje i u biti cijeli ovaj regija je, narod se bavi poljoprivredom, ne zato što im je to bio nekakav izbor za koji su se odredili. Sve su to ljudi koji se bave poljoprivredom, koji su izgubili svoje poslove, koji su prije rata radili po nekim od poduzeća koja su tu postojala. Znači oni se bave čisto poljoprivredom da bi preživjeli, da bi prehranili obitelj. Znači ti ljudi nisu predodređeni, nemaju nikakvu pomoć od institucija, evo recimo županije. Znači postoje u ovoj županiji, postoje i zakoni, postoje i agencije, postoje i zavodi, postoje ljudi koji primaju plaću, postoje znači odredbe po kojima je donešeno koji je njihov posao. Znači niko te ljude, male poljoprivrednike, pa čak ni ove velike, ne savjetuje, ne govori im i ne upućuje kako trebaju raditi, šta trebaju raditi. Mislim, nevjerovatno je da danas u ovome stoljeću poljoprivrednik gleda dnevnik da bi znao šta će biti sutra sa njegovim urokom.